Ciljane skupine projekta su nezaposlene mlade osobe s područja Osijeka evidentirane na zavodu, kao i poduzetnici i potencijalni poslodavci. Temelj ovom projektu je prethodno provedena anketa među 208 mladih osoba te 28 pravnih subjekata, a čiji su rezultati danas predstavljeni. Jedan od značajnih ciljeva projekta je osnivanje socijalne uslužne tvrtke za mlade, koja bi se na području Slavonije i Baranje bavila povremenim zapošljavanjem mladih osoba na onim poslovima koji imaju karakter povremenih poslova. Znači, nije ideja da su to dugoročna rješenja, nego samo privremena rješenja dok mladi ljudi u skladu sa svojim stupnjem obrazovanjem i realnim potrebama na tržištu rada ne mogu si naći adekvatan stalni posao koji će ispuniti sva njihova očekivanja. Osnivači tvrtke bile bi zainteresirane pravne osobe, udruge, javne ustanove, regionalna i lokalna samouprava te gospodarstvenici. Osim ankete, oko 100 mladih osoba u sklopu projekta prolazi razne radionice poput one o pisanju životopisa, pripreme za razgovor s poslodavcem i druge, a u čemu je partner bila Osječka područna služba Zavoda za zapošljavanje. Efekat zapošljavanja bi trebao biti negdje između 20 i 25%, što je gledajući u evropskim razmjerima izuzetno veliko. Obzirom na zapadu djece, iz evidencije Zavoda za zapošljavanje, stopa zapošljavanja je 9%, kod nas je stopa zapošljavanja 28%, prvenstveno visoko obrazovanih. I tu vidimo koliki je efekat i civilnog društva, ali i efekat Zavoda za zapošljavanje jako bitan. Projekt traje do svibnja iduće godine. Sa gotovo 86 tisuća eura financira ga Europska unija iz IPA komponente 4 razvoj ljudskih potencijala, a partneri na njemu su Organizacija za građanske inicijative, Hrvatski zavod za zapošljavanje i Vladin ured za udruge.